paušalni obrt kao način samozapošljavanja je u svakom slučaju jedna potreban oblik zapošljavanja gdje recimo na nekakvim razvijenim tržištima i zrelim tržištima poput Velike Britanije je to, moglo bi se čak reći, jedan od dominantnih oblika zapošljavanja. Recimo u Velikoj Britaniji praktički 15% ljudi koji radi je samo zaposleno. Ono što je tu u stvari bitno je da takav rad zaista treba biti samostalan rad i to u mnogim djelatnostima ima smisla. Ima smisla i u IT-u, ali isto tako ono što se dešava u Hrvatskoj je da što god da se definira i napravi i pokuša kao nekakva promjena na bolje, uvijek će se naći netko ko će bilo kakvu priliku pokušati zloporabiti na neki način. Dakle, povijest tih zloporaba na svim nivoima u Hrvatskoj je fantastično. I ono što se u ovom slučaju desilo je to da u stvari ljudi koji se ne bave samostalnom djelatnošću na poticaj poslodavca ili na svoju direktnu inicijativu su praktički nešto što funkcionira kao stalni radni odnos sa svim pravima koje proizlaze iz stalnog radnog odnosa počeli prikazivati kao nesamostalan rad. I naravno, s jedne strane odgovornost za to je na zakonodavcu koji nije napravio jasne zakone. Sa druge strane, odgovornost je na poslodavcima koji su takve aranžmane promovirali. Sa treće strane, odgovornost je i na zaposlenicima koji su uvidjeli priliku da plaćaju manje poreza i doprinosa, a da od nekog brutog iznosa više ostane njima. Kada je to sve krenulo u javnost, praktički tvrtke koje svoje zaposlenike imaju u ugovorne obveze kao radnom odnosu i CISEX kao udruga izvoznika softvera koja se u toj cijeloj priči dosta eksponirala zbog toga što puno članica udruge je sa takvim ponašanjem konkurencije dovedeno u poziciju da ostaju bez talenata i zaposlenika u koje su dugo ulagali. Onda je počela cijela ova gužva koja se sada malo već polako stišala. Činjenica je da to nanosi štetu industriji, pogotovo onima koji su ulagali u industriju, i činjenica je također da čak i ako se spomenu nekakve sankcije i kazne i inspekcije, inspekcija može kazniti hrvatsku firmu, ali ne može kazniti stranu firmu, tako da još uvijek taj položaj u cijeloj priči nije ravnopravan i razlika između davanja na nesamostalan rad i samostalan rad su jako velika. Mi smo se toliko puta u tim svim razgovorima zaletili u zid i objašnjavano nam je kako su to sve prepreke i što se sve mora napraviti, ali sve se može kad se hoće.